Mislio sam krajišnik, što se ničega ne bojim, osim dragog Boga. Koji sam ja kreten, prije 3 dana napravio burek, nisam ga ni stavio da se peče. Iš nikad neću piti jagodu i turšiju. Otkud ovdje moje vješalce? A burek! Jebeti debelog čovjeka, baš zbog ovih situacija uvijek sam mislio da ću odlučati makar 30 kila. Pino! Gdje burek? Aj molim te, sin sa mene, ne skačeš ti na krevet, ti s nama, gotov je burek. Znači gotov je burek! Da mi obušam 30 kila.